Dragi moji rakovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš štaroskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo rakovi. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već rakovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga raka koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko u slučaju špijuni raka, koja uvek kažem za partnera raka, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. Imamo odličnu vest, znači danas Venera kreće u ribe i to je jako pozitivno i dobro i za vas, rakovi, da znate, jako dobro vam je za ljubav i to će da potraje do 20. februara. Za ljubav, znači za odnose sa prijateljima, sa vašim dragim ljudima, na poslu, isto tako da znate, jako dobra situacija i dešavanja na poslu. Možda si i nešto kupite, možda znači negdje otputujete uskoro, neko lepo putovanje, tako da odlično, a najviše za ljubav, tako da iskoristite, ok? Pa evo to, čak sreće, strelska energija, možda imate posla sa nekim strelcem, iznenađenje, ali pozitivno iznenađenje, ništa mi ne brinite. Neko će da vas iznenadi, možda nešto lijepo uradi za vas. Isto tako, znači nešto jednostavno na šta niste, nešto šta niste očekivali. Evo, stiže, da znate, za neko od vas, ako imate neku trenutnu stagnaciju u vašem životu, znači čekate ili vesti, ili da se nešto preokrene u vašu korist, evo, ovo je odlično. I ko što znate već, ovo čitanje, znači da, može da bude ljubavno, ali isto tako može da bude vezano za posao, za karijeru ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora da bude samo ljubav, ok? Opa, pa šta je ovo? 8 štapa, bome za puno od vas, uskoro negdje mi putujete. Ili vi koji čekate možda iz inostranstva neke vesti, bome stižu, a to pozitivno, jako pozitivno da znate, ok? Puno dešavanja, puno sastanaka, puno poziva, puno komunikacije, puno svega, ali ovo je sve jako pozitivno i dobro, da znate. I neočekivano, pogotovo neočekivani, znači, isto tako, znači, neke neočekivane situacije, pozivi, poruke, da znate. Isto tako, vi koji ste sami, rakovi, vrlo moguće, evo, znači, evo, malo sudbina dolazi ovdje, da znate, sa ovim točkom sreće, ili neki stranac je u pitanju, ili, znači, neko ko puno putuje, ili vi koji ste otvoreni za upoznavanje preko interneta, evo, znači, da znate, ako je neka nova osoba u pitanju, ili ako vi negdje putujete pa da mi nekog upoznate, znači, isto tako, znači, za neka od vas, ako je nova osoba u pitanju, ovo će brzinski da se sve počne da se razvija, da znate. Što imamo ovdje? Pa špehara, evo početak nečega. Imamo ovdje isto tako, vi koji možda čekate da se neko javi, pojavi, ono, evo, kad se najmanje budete nadali, evo ih, čak možda da i treba da se izvine, isto tako, znači, za neke od vas, evo, da znate. I što imamo ovdje? 6 štapa, pobjeda, uspeh, trijumf, imamo ovdje isto tako, pa 7 štapa, da, bilo je ovdje, vidite, ali ova ima crni pojas ovdje, naučili ste, znači, sve svoje lekcije, nemate nameru, znači, nikome da više popuštate u svom životu, ali dobro, ne morate, znači, ovdje da se bijete, ja se malo šalim, ako je nova osoba u pitanju, to sam htjela da kažem, ok, šalim se, naravno, pričam ja, ono, kroz šalu, ali, znači, vi koji ste imali neku baš situaciju sa nekom osobom, koji ste, ta osoba vas je, i ta veza, prijateljstvo, posao, kogod, šta god da je ovo, ojačali ste tu, itekako, znači, ovo ima crni pojas. Ako je neka to nova osoba u pitanju, znači, molim vas, malo spustite gard, ok, budite oprezni, naravno, ali nisu sad svi isti, ok, to sam htjela da kažem. Šta je ovo? Vitez novčića, promene, mađioničar, nešto što ste manifestirali stiže, da znate, što god to bilo. Za neke od vas, vi koji ste malo stariji pa imate veću decu, vrlo moguće da je ovdje bila neka situacija, neko neslaganje sa vašim detetom. Tiče se možda ili nekog putovanja ili nečega vezano za inostranstvo ili učenja, nešto znači. Bome ovdje je prilika da popravite odnos sa vašom osobom, sa vašim detetom, ok? A, luda, ovo je jako pozitivno sve. Bože, baš mi je drago, baš imate pozitivno čitanje. Imamo ovdje ludu, nešto novo počinje, novo poglavlje ili nova knjiga. Ko što bi ja rekla, imamo ovdje, znači ovna, nakon puža ovdje, 7 novčića, nakon čeka, ovo ste čekali. Ovo je neka šansa koju ste čekali i to duže vremena. Neka promjena, znači nešto. Šta god to bilo za vas, pošto ovo su kolektivna, generalna čitanja, može da bude bilo šta, ali vi ste prepoznali da li je to vaša priča, ok? Bome sada stiže, da znate, i sad će da ide sve brzinski. Dugo ste čekali na ovo, a sada, kraj te stagnacije, evo, to sam i rekla, znači, kraj toga, sada sve brzinski ide napred, da znate, fuh. 10 novčića, šta je ovo duše moje, ha? 10 novčića, ovo je stabilnost, ovo je sigurnost, ovo je znači karta koja predstavlja brak, porodicu, familiju. Ako je posao u pitanju, bome stabilnost, definitivno, vi koji menjate posao možda ili konačno da mi se zaposlite, bome ćete biti i više nego zadovoljni. Za neke od vas možda preseljenje planirate, isto tako, pa vam bude da neočekivano pronađete novi dom, nov stan, novu kuću. Isto tako, znači, za neke od vas, wow, za neka od vas neočekivano neka ponuda, definitivno. Ako je to nova osoba, bome ovo ima potencijala da preraste u nešto ozbiljnije, da znate. Luda. Sveštenica, što imamo još ovdje? 5 novčića, aha, super, kraj teškog napornog perioda. Za puno od vas, kraj besparice, kraj izazova sa novcem, znači možda ili kraj toga da nemate posla, isto tako, znači kraj tog perioda, ili jednostavno vi koji ste u braku, možda ste baš imali dugačak period gdje ste bili nesrećni. Osjećali ste se totalno sami, totalno ono, sve vi morate, sve je na vama. Kao da ste totalno sami. Bome kraj i toga. Prilika da popravite taj vaš brak. Znači, da neko iznenađenje vas čeka ovdje. Iznenađenje isto tako u ponašanju vaše osobe. Da znate. Što imamo ovdje? 4 štapa ovdje. 4 novčića, izvinite, molim vas, imamo ovdje. Da vidimo 7 novčića. Ha, 7 mačeva, šta se ovdje desilo? Pa 8, pa hej, joj, 7 novčića je znači ovdje pokriveno 7 novčića, 2 puta imate 7 novčića. Kao da ste dok čekate. Vi nešto ovdje čekate ili nekoga, za neko od vas, šta god to bilo, za neka od vas ovo je povezano sa poslom, sa financijama, znači ili da se zaposlite. Za druge od vas tiče se da partnerstva, nekog veze, ljubavi, isto tako, znači šta god to bilo, ili vi koji ste možda duže vremena sami, isto tako, znači, ili vi koji čekate možda čak da se pomirite sa nekom osobom, imamo i tu situaciju, neko koji je bio neodlučan ili neko koji je i zauzet, za neko od vas imamo i tu situaciju. Znači, definitivno, kao da htjeli ste da skrenete pažnju, da si skrenete pažnju od tog čekanja te osobe, te vesti, te promjene, znači, u vašem životu, šta god to bilo. Više vas je ono izmorilo, da to čekate. Znači, kao da ste se htjeli da si zaokupite pažnju ili sa poslom, ako je ovo ljubav, ili sa nekim hobijem, ili sa nečim, nešto ste vi ovdje našli. Imamo ovdje i blizanca. Bome je neka odluka će ovdje da vas čeka, da znate. Ali za puno od vas ovo je neka tajna veza u pitanju. Da vidimo, 10 novčića. Ili je bila? Šta se ovo dešava? 10 novčića, pa as novčića. Wow! Ovdje je znači nešto predivno, moćno, prelepo. Znači vam ulazi u vaš život, neka nova vrata vam se otvaraju. Ovo je vrijedilo čekati. E baš tako, šta god ovo sada znači za vas. Ovo je vrijedilo čekati. Da, dugo ste čekali ovu ponudu, ova nova vrata da vam se otvore, ova promjena, znači preseljenje, novi dom za neke od vas, isto tako novi posao, nova osoba za neke od vas, šta god da je, ili promjena u braku, šta god da to je. Vi već znate šta ste vi dugo čekali. Za puno od vas ovo je, znači, ili je preseljenje uskoro, ali šta god da je, ok, šta god vi već znate. Šta vi to čekate? Ovo je, znači, ovo je vrijedilo čekati. Da znate, ovo je nešto predivno i prelepo. Wow! I stabilno, moćno. Znači, aha, 5 pehara. Vidite ovo, vi koji ste okončali vezu, duše moje, uskoro ćete da kažete, znači, hvala ti što si otišao iz mog života, otišla iz mog života, kada budete sreli novu osobu. Ako je ovo nova osoba, vidite ovo, 5 pehara. 5 pehara, ovaj je ovdje tužan, plaća ovdje i fokusiran na ono što je izgubio. Ili ako je ovo posao, ili šta god, prijateljstvo, šta god, ali nije svestan da nešto puno bolje ulazi u njegov život. Tako ćete i vi ovdje, da znate. Aha, 3 novčića imamo ovdje. Dogovor, pregovor, znači imamo ovdje definitivno kompromis. Isto tako, obe strane zadovoljne. Wow! 6 pehara. Vidite ovo. Za neka od vas neki ugovor mi potpisujete ovdje. Za druge od vas ovo je, znači, kao što sam rekla na početku, vrlo moguće da je ono što sam pričala na početku, da je to vezano za vaše dete ili decu, kao što smo i pričali ovdje. Ili isto tako, za neka od vas, vi koji čekate neku osobu da vam se vrati, znači neka sa kojom nemate komunikaciju, evo i to. Ako je ovo nova osoba, bome ovo je vaša srodna duša, imate dogovor duše, da znate. Eto, sad vi ste uhvatili šta je ovdje za vas namenjeno, moji rakovi, jel da? Ali imate odlično čitanje, wow! Šta vam ovdje znači ulazi u vaš život uskoro, možda znači za mjesec, 2, 3, neće sad za sve vas sada znači, ali nešto, ako već duže vremena čekate, da, evo uskoro znači, ako vi tek sada možda ste ono, izašli iz neke veze ili šta god da je, malo ćete još da sačekate ovdje, ok, ali šta god i kad god ovo dođe, u pravo vreme će da dođe, pošto ovo je nešto predivno, da znate. Da vidimo ove. Posao, novac, karijera. 2. Ovdje je, znači, savjet da malo povedete računa kako trošite novac i da napravite malo ovdje kasicu, prasicu, ok? Znači da malo sa strane ostavljate novac, je ovdje savjet, naravno, ako ćete vi to, da malo štedite, znači ako ćete vi to, ok, ali ovdje je savjet to. Što imamo ovdje? Za neka od vas, kao da planirate, znači da možda neki seminar uskoro, da idete na neki seminar, obuku, ili da nešto novo naučite, znači na koji god način, kao da razmišljate o tome. Evo, ako je to sada, ako je to vaša energija, samo napred, ok? Ako je novi posao, morat ćete, znači, na neku obuku, definitivno, ali ništa ne brinite, možete vi to. Evo, well taken care of money, novca će biti, ali nemojte da trošite na neke gluposti koje vam stvarno ne trebaju, ok? Znači, vidite, vodite računa na što trošite novac, da li vam stvarno to potrebno? Evo, to je savjet, naravno, što ćete vi, to je na vama. Ajde da vidimo sada još jednu ovu. Baš mi je drago, imate odlično čitanje. Evo, written in the stars. Ovo je zapisano u zvezdama. Ovo je nešto sudbinski vama dolazi, nešto što vam je jednostavno suđeno. Znate ono kada sudbina pokuca na vrata, evo, baš tako. Baš tako, znači ovo je vrijedilo čekati i šta god to za vas značilo, ili kogod. Ovo je nešto što vam je jednostavno suđeno. Tako da samo se vi meni upustite, ok? Wow! Što imamo ovdje? Da, da, Ovdje, znači, definitivno vidite, možda vi koji još uvijek patite za bivšim, ono, ali znate da vi koji ste imali posla sa nekom osobom koji jednostavno, imali ste iluzije, da kažem na moj strelski način, izvinite, znači što sam tako direktna, ali tako je, ali šta hoću da kažem? Konačno ste se suočili sa istinom i prihvatili istinu da ta osoba jednostavno nikad neće da se promeni. Znači, pogotovo ako je neki teški namazani manipulator, narcis itd. itd. Znači, da, teško vam je još uvek, naravno, ali samo napred. Vama nešto predivno novo ovdje dolazi, da znate, ok? Kao da konačno, evo, još ste uvek vi meni u 5 pehara ovdje energiji, ali tek neka to ode iz vašeg života, ta energija, ako ste još energetski povezani, ja bih rekla da jeste, napravite mjesto za ovo nešto predivno, ok? To je to što ja imam za vas, ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne, uživajte rakovi i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.